200.000 eura. Toliko danas košta prosječan apartman od 50 kvadrata na hrvatskoj obali. Pitanje koje si postavljaju tisuće Hrvata glasi: isplati li se to uopće kao investicija? U sljedećih 12 minuta pokazat ću vam konkretne brojke, stvarne troškove i realne prinose. Usporediti ćemo apartman s ETF-ovima, dionicama i zlatom. Bez uljepšavanja, samo matematika i činjenice. Hrvatska, zemlja s 1700 km obale, više od 20 milijuna turista godišnje i tržištem nekretnina koje zadnjih godina bilježi rast od 10 do 13% godišnje. Na društvenim mrežama svaki drugi savjet glasi: kupi apartman, stavi na Airbnb i živi od pasivnog prihoda. Ali koliko je to realno? Prosječna cijena kvadrata u Hrvatskoj danas iznosi oko 2900 eura, ali na obali je slika potpuno drugačija. Srednja Dalmacija i Istra kreću se od 3,5 do 5,5 tisuća eura po kvadratu. Premium lokacije poput Dubrovnika ili Hvara dosežu i 7.000 eura. Cijene su u posljednjih 5 godina na nekim lokacijama porasle za 50 do 80%. Ali, i ovo je ključno, rast cijena sam po sebi ne znači da je kupnja isplativa. Ono što nas zanima jest rental yield, odnosno odnos godišnjeg prihoda od najma i cijene nekretnine. Prosječni bruto rental yield u Hrvatskoj iznosi 4 do 6% za turistički najam. Zvuči solidno, ali pričekajte da vidite koliko ostane nakon svih troškova. Pogledajmo tržišnu realnost detaljnije. Poglavlje 2. Tržišna realnost. Pogledajmo podatke koji stoje iza naslova. Turizam je motor ove priče. Hrvatska je u 2024. ostvarila rekordnih 21 milijun dolazaka i 108 milijuna noćenja, ali sezonalnost je ogroman izazov. 65% svih noćenja koncentrirano je u samo 3 ljetna mjeseca. Vaš apartman može biti pun u srpnju i kolovozu, ali što s ostalih 10 mjeseci? Realistična godišnja popunjenost je 100 do 120 noći. Lokacija drastično utječe na prihod. Apartman u Dubrovniku može zaraditi 150 do 250 eura po noćenju, ali košta 5 do 7 tisuća eura po kvadratu. Okolica Splita donosi 100 do 180 eura po noćenju, uz cijenu od 3,5 do 5 tisuća. Zanimljivo, srednje lokacije često daju bolji yield, jer su cijene kupnje rasle sporije od cijena najma, ali ponuda na tržištu raste brže od potražnje. Broj smještajnih jedinica na Airbnb-u i Bookingu raste 15 do 20% godišnje, dok broj turista raste samo 3 do 5%. Rezultat: više apartmana dijeli isti broj gostiju. Istovremeno, prosječna cijena noćenja stagnira dok troškovi rastu: energija, čišćenje, održavanje. Neto marža se smanjuje. Tko kupuje nekretnine u Hrvatskoj? Oko 40% kupaca dolazi iz inozemstva. Nijemci, Austrijanci, Slovenci, Skandinavci. To podržava cijene, ali i povećava konkurenciju. Regulacija se pooštrva. Registracija, kategorizacija, turistička pristojba, porezne obveze. Porezni sustav nudi paušalno oporezivanje, fiksni iznos po krevetu, što je za male iznajmljivače često povoljnije od poreza na dohodak. Ono što je važno razumjeti, volumen transakcija se usporava, manje se kupuje, jer su cijene dostigle razinu na kojoj mnogi ne mogu ili ne žele kupiti. To može značiti stabilizaciju cijena ili čak blagu korekciju na nekim lokacijama. No dugoročno, kombinacija ograničene obale, rastućeg turizma i ulaska u Schengen i dalje podržava cijene. Pitanje je samo po kojoj stopi. Ukratko, tržište nekretnina u Hrvatskoj je u fazi zrelosti. Brzi rast je iza nas. Prinosi od najma su solidni, ali ne spektakularni. Troškovi rastu. Konkurencija raste. Regulacija se pooštrva. To ne znači da investicija nema smisla, ali znači da morate ući s realnim očekivanjima i detaljnim izračunom. I upravo zato ćemo sada napraviti detaljan izračun. Euro po euro, stavku po stavku. Uzmimo konkretan primjer. Apartman od 50 kvadrata na srednjoj dalmatinskoj obali, u okolici Splita. Cijena po kvadratu 4000 eura. Ukupna cijena 200.000 eura. Pogledajmo kako se ta investicija zaista ponaša.
Poglavlje 3. Primjer investicije. Detaljan izračun od kupnje do konačnog rezultata. Financiranje. Ulažete 20% vlastitog kapitala. To je 40.000 eura. Ostatak od 160.000 uzimate kao stambeni kredit na 20 godina po fiksnoj kamati od 3,8%. Mjesečna rata iznosi 952 eura, odnosno 11.424 eura godišnje. Ukupno ćete banci vratiti 228.000 eura, 40% više od iznosa kredita. Prihod od najma. U punoj ljetnoj sezoni, oko 90 dana, računamo na prosječno 120 eura po noćenju s realnom popunjenošću od oko 83%. To je 75 prodanih noći i 9.000 eura prihoda. Predsezona i posezona donose 30 noći po 70 eura, 2.100 eura. Ostatak godine, 10 noći po 50 eura, 500 eura. Ukupni bruto prihod 11.600 eura godišnje. I sada dolazi dio koji većina ignorira. Troškovi. Provizija platforme, Airbnb i Booking uzimaju oko 15%. To je 1.740 eura. Paušalni porez, oko 1.200 eura. Turistička pristojba, 350 eura. Režije, struja, voda, internet. I dok apartman stoji prazan, 1.200 eura. Održavanje, popravci, čišćenje, 1.500 eura. Osiguranje, pričuva, marketing, 900 eura. I sada, ključni trenutak. Bruto prihod, 11.600 eura. Minus troškovi, 6.890 eura. Neto prihod prije otplate kredita, 4.710 eura. Ali godišnja rata kredita iznosi 11.424 eura. Konačni cash flow, minus 6.714 eura godišnje, odnosno minus 560 eura mjesečno iz vašeg džepa. Da, minus 560 eura mjesečno. Ali, i ovo je važno, to nije cijela priča. Svaki mjesec otplaćujete dio glavnice kredita, što znači da gradite kapital u nekretnini. Ako nekretnina raste 5% godišnje, to je 10.000 eura godišnje aprecijacije. ROI na vaš uloženi kapital od 40.000 eura, uključujući rast vrijednosti, može biti 20 do 30% godišnje. Ali to je samo na papiru, dok ne prodate. Scenarij 2. Kupnja bez kredita. Ako imate 200.000 eura u gotovini, slika je potpuno drugačija. Neto prihod od 4.710 eura na ulog od 200.000 daje neto yield od 2,3%. Plus rast vrijednosti od 5%, ukupni godišnji povrat oko 7%. To je konkurentno, ali zahtijeva ogroman početni kapital i ogroman osobni trud. A koliko dugo treba da se investicija vrati? Ako gledamo samo neto, prihod od najma, bez rasta vrijednosti, payback period je oko 42 godine. Uz rast vrijednosti nekretnine od 5% godišnje, 8 do 12 godina. Ali ako rast uspori na 2 do 3%, payback se produljuje na 15 do 20 godina. Rast cijena ne smijete uzimati zdravo za gotovo. Još jedan važan faktor, renovacija. Za 20 godina trebat će obnova kuhinje, kupaonice, klima uređaja. Realistični trošak, 30 do 50.000 eura. Rijetko tko to uračuna u početni plan. Dakle, izračun pokazuje, s kreditom imate negativan cash flow, ali gradite kapital. Bez kredita imate umjeren prinos, ali trebate velik ulog. U oba slučaja, ovo je daleko od lakoga i pasivnoga prihoda. Pogledajmo sada rizike kojih morate biti svjesni. Poglavlje 4. Stvarni rizici. Svaka investicija ima tamnu stranu, a ovo su rizici o kojima rijetko tko govori. Rizik 1 i 2. Prekomjerna ponuda i ovisnost o turizmu. Broj apartmana raste 15 do 20% godišnje, brže od broja turista. A pandemija nam je pokazala što se događa kad turisti nestanu. Prihodi padaju 60 do 80%, ali rate kredita nestaju. Sav vaš prihod ovisi o jednoj industriji koja je inherentno nestabilna. Rizik 3 i 4. Regulacija i kamate. Gradovi diljem Europe uvode ograničenja kratkoročnog najma. Barcelona zabranjuje.
Amsterdam limitira na 30 noći godišnje. Dubrovnik već ima ograničenja. Trend je jasan i Hrvatska će slijediti. Uz to, ako imate varijabilnu kamatu, porast od samo 1% boda povećava vašu ratu za 140 eura mjesečno. Na 20 godina to je 33.000 eura više. Rizik 5 i 6. Likvidnost i skriveni troškovi. Nekretninu ne možete prodati u jednom danu. Prosječno 3 do 6 mjeseci, u krizi i duže. Plus 3 do 5% troškova prodaje. A tu su i izvanredni troškovi. Pukla cijev, problematični gost, kvar klime usred sezone. Stvarnost je uvijek skuplja od plana. Rizik 7 i 8. Osobni trud i koncentracija. Turistički najam nije pasivan. Komunikacija s gostima, check-in, čišćenje, recenzije, to je posao. 2 do 3 sata tjedno u sezoni minimum. A uz to, sav vaš kapital stoji u jednoj nekretnini, na jednoj lokaciji, u jednoj zemlji, ovisan o jednoj industriji. To je suprotnost diverzifikacije. 8 ozbiljnih rizika. To ne znači da ne treba investirati, ali znači da morate ući s potpuno otvorenim očima i realnim očekivanjima. Pogledajmo sada kako se ova investicija uspoređuje s alternativama, jer zapamtite, investicija u nekretninu nije jedina opcija i možda čak nije najbolja opcija za vaš konkretan slučaj. Poglavlje 5. Usporedba ulaganja. Stavimo apartman bok uz bok s ETF-ovima, dionicama, obveznicama i zlatom. ETF na S&P 500. Prosječni godišnji prinos zadnjih 50 godina, oko 10%. Možete početi s 50 eura. Likvidnost je instant, prodajete u sekundama. Trud, praktički nula. Da ste tih istih 40.000 eura, vaše učešće za apartman, uložili u S&P 500 ETF i čekali 20 godina, imali biste oko 269.000 eura. Bez jednog sata rada, bez ikakvih troškova održavanja. Ali apartman ima jednu veliku prednost, polugu. S 40.000 kontrolirate imovinu od 200.000. Ako nekretnina raste 5% godišnje, to je 10.000 eura godišnje aprecijacije, 25% na vaš uloženi kapital. ETF tu prednost nema, osim kroz margin koji je vrlo rizičan. Dionice nude veći potencijal, 7 do 12%, ali i veći rizik i zahtijevaju aktivno praćenje. Obveznice, najsigurniji izbor, 3 do 5% godišnje, nizak rizik, ali slaba zaštita od inflacije. Zlato, izvrsna inflacijska zaštita, 5 do 8% zadnjih godina, ali ne generira nikakav tekući prihod. Pogledajmo sve na jednom mjestu. Apartman je jedina opcija s polugom, ali i jedina s negativnim cash flowom i visokim osobnim trudom. ETF nudi najbolji omjer prinosa, rizika i truda. Idealno rješenje, vjerojatno kombinacija. Diverzifikacija je ključ svake dobre investicijske strategije. Dio u nekretninu ako vam je to strast, dio u ETF za pasivni rast, dio u obveznice ili zlato za sigurnost. Nikad sve u jednu košaru. I zapamtite, ne postoji savršena investicija. Postoji samo investicija koja odgovara vašim ciljevima, vašem kapitalu i vašoj toleranciji na rizik. Poglavlje 6. Zaključak. Dakle, isplati li se kupiti apartman u Hrvatskoj kao investiciju za turistički najam? Isplati se, ali samo pod određenim uvjetima. Ako kupujete bez kredita ili s velikim učešćem. Ako ste na lokaciji s dobrim yieldom 5% ili više. Ako realno shvaćate da je to posao, ne pasivni prihod. Ako imate financijski jastuk za loše sezone i ako planirate dugoročno 10 godina minimum. Ne isplati se ako ulazite s maksimalnim kreditom bez rezerve, na prezasićenoj lokaciji, ako očekujete brzo bogaćenje, ako nemate vremena za upravljanje ili ako stavljate sav kapital u jednu nekretninu. Moj konačni savjet, napravite vlastiti izračun. Svaka lokacija, svaki apartman, svaka situacija je drugačija. Brojke iz ovog videa koristite kao polaznu točku, ne kao konačnu istinu. I najvažnije, investirajte u znanje prije nego u nekretninu. Svaki euro uložen u edukaciju, uštedjet će vam 1000 u budućnosti. Ako vam je
ovaj video bio koristan i ako ste naučili nešto novo, ostavite like, to mi mnogo znači. Pretplatite se na kanal za više ovakvih analiza i podijelite ovaj video s nekim tko razmišlja o kupnji apartmana. Možda mu uštedite 1000 eura pogrešne investicije. U opisu videa pronaći ćete Excel tablicu za vlastiti izračun. Sve formule su već postavljene, samo unesite svoje brojke. Hvala vam na vremenu. Investirajte pametno. Vidimo se u sljedećem videu.